Diljem zemlje prošlog je tjedna proslavljen Dan pobjede, Dan domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Obilježena je godišnjica Oluje, velike vojne pobjede kojom je Hrvatska prije 27 godina, 1995. oslobodila velik dio svog okupiranog teritorija i pokazala snagu, odlučnost i sposobnost da obrani svoj teritorij. Proslava Oluje uvijek je bila prilika da se iskaže zajedništvo i oda počast onima koji su tu vojno-redarstvenu akciju učinili tako uspješnom. No ove su godine, nažalost, zajedništvo potisnule podjele koje već dugo postoje u hrvatskom državnom vrhu. Ured predsjednika Republike ove godine prvi put samostalno organizirao prijem ratnih zapovjednika na Kninskoj tvrđavi, jer je vlada bojkotirala taj događaj, pa su umjesto najvažnijih ministara koji su ondje trebali biti, poslani njihovi zaslanici. Jedan od generala, sudionika Oluje, razočaran tako vidnom podjelom na tako važan dan, u jednoj rečenici sažeo veliku istinu. Da smo se tako dijelili u ratu, danas ne bismo bili na Kninskoj tvrđavi. Prošlog su tjedna požari koji ovoga ljeta haraju Jadranskom obalom uzeli jedan ljudski život. Stradao je dubrovački vatrogasac Goran Komlenac. Taj hrabri čovjek život je izgubio u gašenju požara između mjesta Orašac i Ljubač. U Dubrovniku je bio dan žalosti, zastave spuštene na pola koplja, ali jednako se tugovalo i u cijeloj zemlji. Ta nesreća podsjetila nas je na užasnu kornatsku tragediju, kada je u gašenju požara 2007. život izgubilo 12 vatrogasaca i na strašan način upozorilo koliko je težak i opasan posao vatrogasaca. Gaseći požare, boreći se s vatrenom stihijom koja guta naše šume, prijeti kućama i cijelim naseljima ili ugroze tvornice, skladišta, hotele i katnice, vatrogasci se izlažu nadljudskim naporima i iskazuju neviđenu hrabrost. Često uzrok požara je ljudski nemar, nepažnja, kao što je to bio slučaj s vatrom koji je gasio dubrovački vatrogasac Komlenac. Da nije bilo ljudske nepažnje koja je izazvala taj požar, dubrovački vatrogasac ne bi izgubio život. Olako poigravanje s vatrom, nažalost, opasna igra s ljudskim životima. Iako je još ljeto, a vrućina prži obara rekorde, pa se blaga jesen čini svjetlosnim godinama daleko, u Hrvatskoj se sve više govori o mogućim prijevremenim izborima koji bi se, kako neki tvrde, mogli dogoditi u listopadu. Takva su nagađanja česta, a ponekad su i plod sezona kiselih krastavaca, koje doduše ovog ljeta nije ni bilo jer su se burni politički događaji redali kao na beskonačnoj traci. Oni koji govore da bismo na birališta mogli ove jeseni, kažu kako je vladajućima to sjajna prilika da ponovno osvoje vlast. Otvoren je Pelješki most, turistička je sezona izvrsna, ulazimo u eurozonu, a smiješi nam se i ulazak u šengenski prostor. Na drugoj strani pred nama je energetska kriza i divljanje inflacije, pa ako je za vladajuće ikada dobar trenutak izlaska na izbore, onda je to predstojeća jesen. Na vladajućima je dakle da biraju hoćemo li im i uskoro birati. A analitičari kažu da staro pravilo glasi, najgore je ići na izbore kada nemate drugog izbora. Prošloga tjedna dobili smo i odgovor tko su najpoželjniji poslodavci u Hrvatskoj, pa se saznala vodeća trojka i otkrilo da najbolje prolaze oni koji rade u tri trgovačka lanca, sva tri u njemačkom vlasništvu. Na prvo mjesto to poslodavaca je DM, slijedi ga Lidl pa Müller. Zahvaljujući istraživanju koje se provodi već 18 godina, saznali smo kako je Drogeriemarkt, poznat po kratici DM, svojim zaposlenicima, a u Hrvatskoj ih je 1800, prošle godine u prosjeku isplaćivao 10.500 kuna mjesečno, a ove godine to je već nadmašilo 11.000 kuna. Uz to, ove su godine uz redovne plaće zaposlenici DM-a dobili i dvije izvanredne. Kako se svaka čaša može gledati kao napola puna ili napola prazna, što ovisi o prirodi onog tko ju promatra, i ovdje bi se moglo reći da se spomenutim poslodavcima itekako isplati davati tolike plaće svojim zaposlenicima, jer da im iz Hrvatske dođu raditi u Njemačku, morali bi ih platiti još više. Ostali smo zgroženi prošlotjednom vješću da je predstojnik ureda potpredsjednice vlade Anje Šimprage skrivio prometnu nesreću u Štikadi kod Gračaca. Vozio je pod utjecajem alkohola, sletio automobilom s kolnika i naletio na 10-godišnjeg dječaka koji se kretao izvan kolnika, dolazeći iz suprotnog smjera.
Dječak je ozlijeđen, ali pijani vozač nije se zaustavio da bi mu pružio pomoć, već je pobjegao s mjesta nesreće. Ubrzo je uhvaćen i uhićen, a potom i pritvoren. Naravno, građani su s pravom postavljali pitanje kako je moguće da takav čovjek koji vozi pijani na mjestu nesreće koju je skrivio ostavlja ozlijeđeno dijete, uopće može raditi na tako odgovornom mjestu u vrhu vlasti. Vlada ga je već sljedećeg dana razriješila dužnosti, a sad već bivši predstavnik ureda potpredsjednice vlade pravdao se kako dječaka uopće nije vidio. S obzirom da je vozio pijan, čini se da nije baš posve ispravno reći kako pijan čovjek vidi duplo. Za neke očito ta izreka ne važi. Kako Hrvati vide sami sebe i kamo zapravo pripadaju, bila je tema znanstvenog istraživanja čije smo rezultate djelomično saznali u tjednu iza nas. Jedno od pitanja glasilo je vidimo li se dijelom Srednje Europe, Mediterana ili Balkana, te s kojim bi se državama članicama Europske unije Hrvatska trebala najviše povezivati. Rezultati odgovora na prvo pitanje bili su prilično neočekivani. Građani tako smatraju da Hrvatska u najvećoj mjeri pripada Mediteranu, zatim Balkanu, pa tek potom Srednjoj Europi ili, kako se obično kaže, Mitel Europi. A odgovor na drugo pitanje također je poprilično iznenađujući. Nešto se prvog, već drugog mjesta tiče u izboru država s kojima bismo trebali imati najtješnje veze. Očekivano na prvom je mjestu Njemačka, ali drugo iznenađuje – Francuska. Mi smo do sad Njemcima tepali Danke Deutschland, a sada bi bio red da Francuzi nama zahvale s jednim velikim merci beaucoup. Nema dana da policija ne upozori građane na prevarante koji raznim računalnim smicalicama vrebaju lakovjerne građane. Ali takvih policijskih upozorenja ne bi bilo da nema lakovjernih građana, onih koji nasjedaju domišljatim tipovima, svjesnim da će se uvijek naći nekakav naivčina kojeg će upecati na udicu s primamljivim mamcem. Jedan takav događaj izbio se prošloga tjedna i o njemu su pisali gotovo svi mediji, pa je tako ušao i u naš izbor top 7 događaja. Sredovječnog Osječanina netko nepoznat nazvao je s inozemnog broja i predstavio se kao djelatnik Microsofta, pa zatražio da instalira aplikaciju u kojoj će unijeti svoje podatke i podatke bankovne kartice, a ta bi aplikacija, rečeno mu je, osigurala zaštitu njegovog hakiranog računala. Naivni Osječanin postupio je kako mu je rečeno i nerazmišljajući dostavio i broj bankovnog računa. Policiji se javio vidjevši da mu je ubrzo s računa isparilo 205.000 kuna. I što drugo reći, svaka se škola plaća, a u nekima poput ove, školarina je astronomska.